16. studenoga 1991. usprkos netom potpisanom primirju, granate su zasule naš grad i između ostalih zgrada pogodile i Osječki hram kulture. Vatra je uništila zgradu, no usprkos iznimno teškim uvjetima, samo nekoliko dana nakon razaranja u kazalištu je nastavljeno održavanje programa. Nepokolebljivo, tvrdoglavo nastavilo je djelovati tijekom čitavog Domovinskog rata na prvim crtama bojišnice. 3 godine kasnije, zahvaljujući donatorima iz cijele zemlje, kazalište je obnovljeno. Svečanim programom u HNK-u je danas obilježena 20. obljetnica stradanja. Sve je spremno za obilježavanje dana sjećanja na žrtvu Vukovara, koja se ove godine obilježava pod sloganom Hrabri ljudi. Na 20. obljetnicu pada Vukovara očekuje se rekordnih 30.000 hodočasnika u koloni sjećanja, zbog čega će biti pojačane i mjere sigurnosti. Cijeli program započinje u dvorištu Vukovarske bolnice, nakon čega kolona sjećanja kreće put memorijalnog groblja žrtava iz Domovinskog rata. Prije podne 18. studenoga u Vukovaru će biti u potpunosti zatvorena državna prometnica kroz središte grada od priljeva do groblja. Građani će do bolnice od Borova naselja moći doći s 40 gradskih autobusa. O načinima regulacije prometa policija će dijeliti i obavijesti svima na silascima s autocesta i graničnim prijelazima. U Tompojevcima je otvorena svinjogojska farma obitelji Lajko, 8. kooperantska svinjogojska farma Belja. Obitelj Lajko uložila je oko 6,5 milijuna kuna za izgradnju farme na 1240 četvornih metara s ukupnim kapacitetom tovilišta od 1400 tovljenika u turnusu s godišnjom proizvodnjom od 4200 tovljenika. Tovilište se sastoji od 4 dijela, 2 po 24 te 2 po 12 boksova. Prvi prasci stižu krajem studenoga ili početkom prosinca i to sa uzgojne farme Belja. Hranjenje, pojenje i održavanje temperature na farmi je potpuno automatizirano. Ivan Lajko istaknuo je kako se nada da će posao konkurentne proizvodnje tovljenika biti u budućnosti izvor egzistencije za njihovih 4 djece. Osobama s invaliditetom će u Hrvatskoj, nakon što naša zemlja uđe u sastav Europske unije, biti bolje, rečeno je na današnjoj konferenciji u Osijeku pod nazivom EU i osobe s invaliditetom, prilike i iskustva. Naime, pojasnili su brojni predavači i članovi udruga koje okupljaju osobe s invaliditetom, dovoljno je da se u Hrvatskoj počnu poštivati doneseni zakoni i svim će invalidima biti bolje. Svi su sudionici konferencije istaknuli činjenicu kako se, nažalost, zakoni u praksi vrlo malo poštuju i gotovo uopće ne provode. Nogometaši Osijeka pripremaju se za sljedeće gostovanje u Zadru. U početnu se momčad vraća Vedran Jugović, ozdravili su i svi bolesni pa bi trebali biti na raspolaganju. Jedino se ne može računati na kapetana Ivu Smoju zbog 3 žuta kartona. Prvobitna je zamisao bila Vedrana Jugovića polako vraćati u natjecateljski ritam, ali okolnosti su Bilića natjerale na promjenu plana. Tako će Jugović u zadarskim stanovima u vatru od početka. Nema Smoje pa će Gavrić biti vraćen na stopersku poziciju, a Jugović će biti na svojoj prirodnoj poziciji srednjeg veznog igrača. I sutrašnji dan, kada je o vremenu riječ, bit će gotovo preslika današnjeg. Naime, prognostičari najavljuju većinom sunčano vrijeme, dok će u nizinskim predjelima nerijetko biti i dugotrajnije jutarnje magle i niskih oblaka. U slab vjetar temperatura će se kretati od jutarnjih -5 do najviših dnevnih 8 Celzijevih stupnjeva.